Ako koristite Tangem novčanik za čuvanje kriptovaluta, ostanite, imamo novosti iz Tangema i vjerujem da će vas zanimati. Vraćamo se za 9 sekundi. Veliki pozdrav svima, dobro došli na kanal Kripto Teme. Ako koristite Tangem novčanik, bilo koju verziju, mislim da će vam ovih 2-3 minute vremena koristiti. Međutim, prije nego što nastavimo, moram reći, na ovom kanalu ništa nije bilo, nije i neće biti financijski, niti kripto savjet, kripto tržište je rizično. Ovo je sve ovdje isključivo moje vlastito mišljenje. Prije bilo kakve odluke na ovom kripto tržištu morate se posavjetovati, ali sami sa sobom i neka svaka vaša odluka bude isključivo rezultat vašeg vlastitog istraživanja i promišljanja. Ovdje se ništa ne smije shvatiti kao financijski ili kripto jer ništa da to nije hvala vam najljepša tangem je nedavno objavio uh, da su uh, updateali roadmap, međutim opet su ga updateali i ima dva, tri detalja za koja vjerujem da će vas zanimati i idemo odmah proći o čemu se radi. Prije toga samo ću vam napomenuti, večeras u 9 sati imamo za sve Jumbo članove kanala live stream. Svi ste dobro došli, lagana ljetna tema, mislim da će biti večeras zanimljivo, trudit ćemo se da ne idemo preko sat vremena, tako da svi ste dobro došli. A ako nemate tangem, ako nemate niti jedan od ovih novčanika, čisto da znate, imate dolje link za 10% popusta. 10% popusta uhvatite na, na Tangem, a mi sada idemo pogledati, ja ću sad isključiti sebe da se, da se bolje vidi, da se bolje vidi, e, prvo ovako, što mi je ovdje interesantno, ono što mnogi od vas čekaju Cardano tokeni, evo, ranije ovog mjeseca, trebali su već krajem prošlog mjeseca taj dio riješiti, međutim, evo, po najnovijoj njihovoj objavi, Uh, čini se da ćete sve tokene koji su napravljeni na kardanu koje do sada držite na nekim mjenjašnicama i tako dalje, moći ćete ih čini mi se evo početkom ovog mjeseca lagano početi prebacivati na tangem, tangem će to updateati odlično. Ono što je mene privuklo je uh, vamo imamo informaciju da će u ovom mjesecu oni krenuti znači stating, staking native in tangem app. Solana Cosmos Polkadot, Polygon Cardano, Avalanche Tron, Binance Smart Chain, Near, Tezos, Kronos i Kava. Znači 2, 4, 6, 8, 10, preko 10 kriptovaluta vi ćete moći stejkati čini mi se od ovog mjeseca ima tu još nekih opcija e, dosta drugih novosti međutim znam da vas zanimaju najviše ovakve stvari to je znači Cardano native tokeni kad će početi Tangem to podržavati i vezano za staking sada za staking e, jedna interesantna stvar početnici mnogi početnici u kriptu oni misle kad odu na neku kripto mjenjačnicu kad tamo stisnu da oni nešto stekaju i kad, kad im zaista imaju taj neki mali api par postotak oni misle da su oni to stejkali na nekoj mjenjačnici i treba odmah odmah u startu reći ljudima niste vi ljudi ništa stekali, vi ste dali, ovo je jako važno shvatiti, vi ste dali svoje povjerenje kriptomjenjašnici da ona to stejka za vas. Ne daj Bože, sutra propadne kriptomjenjašnica, vi ćete ostati bez svega. Tako da, kad je stejkanje u pitanju, a želite nešto stejkati, e onda se malo educirajte kako se to radi, kako se sa vašeg direktno novčanika može stejkati, gdje se spajate i kako se može stejkati na puno sigurni način. I ako ste korisnik već Tangem novčanika, ja bi svakom od vas savjetao da zapratite Tangem na Twitteru, dosta su tamo ažurni, sve žive vijesti, konstantno dijele. A ako nemate Tangem, sve znate, 10% popusu uz kod kriptoteme, a mi se vidimo večeras u 9 sati za sve Jumbo članove.